poljoprivredu da ješ ti to, to polje na stadion napraviti. Dva, tri. Poželio sam valjda doći ovdje čovječa. Nije me. Kada mi nešto ovdje? Sada malo bi se odrazio, bolje. Ovdje je kamion. Ništa bolje. Ha, pot na dolazi. Ne ići, ne ići. Ne znaš ti staro ovdje, kod je bilo u kamenu. Ma, sjećam se. Bilo kameno je ovdje, da ovdje. Znaš kako bilo, nešto šteta što smo slušali. Trebali ja su ostati rad. Sjećam se. E, ovdje smo vidimo otpuno, da li ovdje, da li... To smo mi mislili, samo ne znamo šta ćemo... Ava neka, polako, polako, što vas. E, dobro, možemo... Nije već sađena. Nije sađena, samo se li manje ne, šeši, ne! Morali još malo namazati. Pa one same govore, evo, čujemo, čujemo, ne treba ti dalje. Djeca radostem
Pravac ponosan i lično stabilna. Stub u kući traverza je živa, njega zovu i on se oziva. Njegovi su trnoviti puti, kad posrne svi će pokleknuti. Početka.